U galeriji Klovićevi dvori otvorena je izložba Julije Klović, najveći minijaturist renesanse, kojom galerija obilježava 30 godina uspješnog djelovanja. Otvorena je izložba o Juliju Kloviću koja po prvi puta na jedinstven način na jednom mjestu izlaže ovako širok izbor njegovih dijela. Radi se o 40-ak izabranih dijela što kodeksa, crteža ili pojedinačnih minijatura koje dolaze iz različitih zemalja Europe, od Londona, The British Library, The British Museuma, do Venecije, Firence, Galerije degli Uffizi, dakle Pariškog Louvra, dakle istaknutih europskih institucija koje pohranjuju Klovićeva djela.